podsjetiću kumulativno šta su sve izgubili u zadnjih samo nekoliko mjeseci. Dakle, Zagreb je izgubio 323 milijuna eura za obnovu vodovodne mreže. A to je bio argument da se raskine ugovor s pročistačem. Da bi sad došli penali sljedeće godine koji mogu gurnuti grad u bankrot, jer penali će iznositi 350 milijuna eura. Dakle, dvostruka šteta. 700 milijuna eura jednim udarcem. Dvije muhe jednim udarcem. S druge strane, izgubili su novac za bazene. Izgubili su novac za obnovu od potresa. Holding je dužan ko Grčka. U zadnje 3 godine Zagreb i Holding su se zadužili više nego bivša Bandićeva administracija u 3 mandata. I to je, nažalost, tužna istina. I u tom trenutku on priča zapravo o potencijalu i, ne znam, solarnom potencijalu krovova. Nažalost, sve oko upravljanja gradom je postala laž i obmana, to se vidi. Ono što meni posebno smeta je što se Zagrepčane laže i obmanjuje. Dakle, a posebno se obmanjuje vas novinare i od vas se radi budale. Sasvim sigurno niko iz gradske uprave, a pogotovo gospodin Tomašević, vas nije obavijestio da su izgubili sredstva za obnovu vodovodne mreže. Nisu vas obavijestili. Nisu vas obavijestili da je gospođa Suzana Brenko, donedavna predsjednica nadzornog odbora, 2. srpnja dala ostavku zbog istraga u Zagrebačkom holdingu. Ni to vas nisu obavijestili, pa je sad mijenja gospodin Pavuna. Nisu vas obavijestili da je gradska plinara izgubila posao opskrbe gradom Zagrebom. Ni to vas nisu obavijestili. Nisu vas obavijestili o svim mogućim posljedicama svih odluka koje rade. I eto, sve je manje ljudi koji, eto, koje sam čuo i prije nekoliko mjeseci, koji su pričali, oni su nesposobni, ali eto, bar su pošteni. Ako pogledate zadnje istrage u Zagrebačkom holdingu i gradu Zagrebu, PNUSKOK-a, skupljanje dokumentacije, i ako to povežete sa istragom za nabavku robotskih kosilica, zbog čega je morao otići direktor Zrinjevca, gospodin Grgić, to baca jedno potpuno novo svjetlo na upravljanje gradom Zagrebom. Dakle, očito je tu puno manje poštenja nego što se mislilo i očito je još puno odgovora koje će Tomašević i ova ekipa morati dati, a vjerojatno i pred pravosudnim tijelima ove zemlje. Evo, toliko za uvod. Možda pitanje da on je naveo da su to osobni razlozi u pitanju. Pa uvijek su osobni razlozi. I Grgić je otišao i zbog osobnih razloga, ali slučajno osobni razlozi koincidiraju sa istragom nabavke robotskih kosilica baš u njegovo vrijeme i pod njegovom ingerencijom. To je to. Imate vi neke saznanja, jel zbog istog razloga odstavljena? Pa ja imam saznanja samo da PNUSKOK detaljno češlja grad i Zagrebački holding zbog sve više nepravilnosti i afera. To je ono što je došlo do mene i to je ono što su potvrdili neki dan i mediji u Hrvatskoj, pogotovo jedan portal. Dakle, naravno da su razlozi uvijek osobni, ali osobni razlozi mogu biti povezani sa, na primjer, istragama koje se događaju u Zagrebačkom holdingu. Znate onu staru narodnu, brod tone, miševi bježe. Očito je sve više ljudi koji žele pobjeći iz tog sustava, daju ostavke, miču se od zone odgovornosti, jer očito se krug ljudi u podršci, dakle, tog načina upravljanja itekako smanjuje. Mislim da je to svima jasno.